Richard Zoe fitted Richard. Što je ovaj loše prošao kod predsjednika. FM će mora veći. Enese, šta je tvoje vrijeme? Zeleno mi! Ko će privući njihove glasove? Genijalno. Mili predsjedniče, genijalno! Imaš 10 dana da riješiš ovaj problem, ili... A smatrajte to već riješenim? Evo, meni već neka kadrovska rješenja putaju po glavi. Pazi samo, ko je to? Nemoj da nas zbog njega povlače po novinama. Lično mi odgovaraš. Vi znate mene, mili predsjedniče, to će neko biti kao ja. Briljantne karijere bez mrlje na prošlosti. Dobro je prošlo. Čim sad da natrpam benzina. Bjedniče, kad ne znaš s autoritetima kako bi se u poziciju crkni!